Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli. Kao što vidite, krstarimo ulicama Zenice gdje pokušavamo da isporučimo neke od naših najpoznatijih političara, znači jednoj od najpoznatijih ustanova ovoga grada, kazneno-popravnom domu. Dragi moji, ja ne znam da li znate, ali u ovoj instituciji će većina naših političara da završi karijeru, odnosno da dočeka penziju. No, dragi moji, ovo nije tema način današnjeg javljanja. Znači, kao što ste jučer mogli da čitate, najpoznatiji bosanski vitez, Sir Isaac, je izjavio kako naša najpoznatija endemska vrsta Dodo treba da iskoristi svoje slobodne dane za druženje sa porodcom, jer od mirnog odlaska Milorada Dodka sa političke scene, dragi moji, vjerovali ili ne, nema apsolutno ništa. Samim time svoje slobodne dane bi bilo pametnije da iskoristi u uživanju bosansko-hercegovačkih prirodnih ljepota kao što su planine, ili pak da iskoristi sirotnjo moja svoje slobodne dane, odnosno svoje slobodno vrijeme kako bi posjetio Neum i divio se Pelješkom mostu. Također, znači, jedna od ideja je da posjeti, znači, Plivski vodopad ili možda baš Čašiju, Smetove, druži se sa porodcom i ne razmišlja o mirnom osiguranju boljeg života. Također, dragi moj, znači, naš vitez mu je poručio da će imati dovoljno vremena da razmišlja o miru, životu, spokoju i filozofiji u državnom zatvoru u Vojkovićima. Kako naš vitez kaže, Bosna ima dovoljno kapaciteta, tu mu čak i vjerujem, a tu prije svega misli na političke i pravne, pa tek onda na sve ostale kapacitete da spriječi bilo kakve pokušaje napada na ustavno-pravni poredak Bosne i Hercegovine. A mi, dragi moji, mi moramo što prije da napustimo Zenicu i krenemo u drugom smjeru, kako nam se ne bi ušlo u trag. Samim time, znači, dragi moji, što se mene tiče i što se tiče ovog videa, to bilo to. Ako vam je se video svidio, koji svaki put, lajkajte ga i podijelite da dođe do što više ljudi. Ako već niste, pretplatite se na kanal. Također, ako želite, znači, iskoristite mogućnost da postanete član Auslanda kluba. I do idućeg gledanja, dragi moji, vidim u osre.